pružatelji usluge, dakle naravno da imaju i druge troškove, izuzev troška rada osobne asistencije, ali u odnosu dakle, na 54 kune, ovo je povećanje za više od 51% i mi očekujemo da upravo iz te cijene sata rezultat bude i povećanje plaće osobnih asistenta. To će vam doći na 40 do 50 kuna neto maksimum za čovjeka koji pruža tu uslugu. Mislite li da će se moći na tržištu rada za tako težak posao koji zahtjeva i dodatne kvalifikacije i fizičku, psihičku snagu naći dovoljan broj tih 14.000 ljudi? Danas uđete u kafić i možete dobiti bez kvalifikacija plaću od 10.000. Opet se nismo dakle razumjeli. Mi dakle, dva pojma brkamo. Jedno su dakle, korisnici, a drugo su osobni asistenti. Mi cijelo vrijeme govorimo dakle, da broj korisnika od 4070 želimo povećati ovako predloženi zakon na 14100. Međutim, dakle, nije isti broj korisnika i pružatelja dakle, usluge osobne asistencije, upravo iz razloga što smo zakonom predvidjeli da uslugu osobne asistencije ne pruža samo osobni asistent, nego i videći pratitelj i komunikacijski posrednik, koji i po predloženom zakonu i po dosadašnjoj praksi, dakle, pružaju uslugu osobne asistencije puno većem broju korisnika nego, dakle, što je klasični osobni asistent osobama sa invaliditetom. Dakle, mi procjenjujemo da bi se sadašnjih negdje 2500 osobnih asistenata, koliko ih trenutno radi putem EU financiranja, taj broj se mogao najviše utrostručiti, odnosno doći do brojke od 7500, dakle, pružatelja usluge osobne asistencije. Svačajući to pitanje, dakle mi to nismo jučer zaključili, se u državi razvijao projekt dakle, Zaželi, koji je pružao pomoć u kući, dakle također svojevrsnu uslugu asistencije starijim, nemoćnim i osobama s invaliditetom i gdje smo mi upravo provodeći tu uslugu osposobili više od 15.000 žena koji uz to što su pružali usluge imali su i obvezu dodatnog usavršavanja. Najveći dakle, broj žena kroz Želim su još stekli dodatnu kvalifikaciju njegovatelja. Na taj način, dakle, mi kroz projektno financiranje pomoć u kući educiramo dugotrajno nezaposlene žene, a po novome, dakle, bit će to i dakle, muškarci, kad se raspiše novi natječaj za projekt Zaželi, da sigurniji oblik zapošljavanja, a to će svakako biti dakle, osobni asistent jer rješenje kojim će neko dobiti pravo na osobnog asistenta neće biti više projektno, neće biti na pola godine, neće biti na godinu, neće biti trajno ili dok se ne promijene okolnosti. Prema tome, dakle, takav jedan sigurni oblik zapošljavanja ćemo upravo ponuditi ovoj skupini koja je kroz dakle, ovih 7 godina provođenja programa Zaželi imala priliku steći dodatne kvalifikacije.